70. godine prošlog stoljeća. Posljednja dekada Titova života. Jugoslavenska tajna služba likvidirala je političke emigrante. Bruno Bušića, Josipa Seniša, Stipu Mikulića i Dani Šarcu bila je namijenjena ista sudba. Pogubljenje bez suđenja. Hercegovac, član Hrvatskog revolucionarnog bratstva, Šarac je možda bio i najfanatičniji neprijatelj jugoslavenskog komunističkog režima. Među inim, u Njemačkoj osuđen za pripremu podmetanja bombe na beogradskom željezničkom kolodvoru 68. Nakon robije, iz Francuske je nastavio s revolucionarnim radom, ili terorizmom, kako se uzme. Sredinom 1975. godine, UDBA-in agent Oskar dojavio je centrali u Zagrebu da Šarac u Jugoslaviji priprema nove diverzije. U isto vrijeme u Splitu je uhićeno dvoje Šarčevih suradnika s minama u automobilu. Jedan od njih, izložen torturi, nazvao je Šarca u Pariz i s njim dogovorio razgovor. UDBA je tako znala gdje i kada treba Šarcu pripremiti zasjedu. Ovdje, na broju 101 u ulici Saint-Charles, samo 1000 metara od Eiffelovog tornja, atentatori su u Šarca ispalili 22 hica. I potkraj života, ostario, bolestan Josip Broz je obsesivno proučavao obavještajne izvještaje. Prema iskazu visokog dužnosnika UDBA kojim raspolažemo, Tito je osobno odobravao likvidacije emigranata. 17. srpnja 75. Savezni sekretar za unutrašnje poslove je narodni heroj, partizanski general Franjo Herljević, inače Hrvat iz Tuzle. Da. Šta je, Franjo? Opet ti bez najave. Sedi. Hvala, druže Tito. Evo, što je tako hitno? Pa evo, došao sam da ti lično javim dobru vijest. Naši su u Parizu riješili pitanje Šarca. Kako riješili kad nema ništa u ovom jutarnjem izvještaju? Ma nema 20 minuta kako su naši u Parizu riješili stvar. Njegovo tijelo još vjerojatno nije dopremljeno na patologiju. Napunili ga s 20 metaka. Ali nekoliko sati poslije, eto opet Herljevića. Predsjedniče, opet je došao drug Herljević. Ma neka uđe, za njega su moja vrata uvijek otvorena. U redu. Druže Tito. Kaži, Franjo, šta si pokisao? Ajde, još te sedneš. Druže Tito, ima jedan problem. Koji? Ne znam kako da kažem. Znaš, problem je... Ajde, kaži već jednom, bogati. Dane Šarac ipak nije riješen. Pa ti si mi kazao da je fasovo 20 metaka. Fasovo je, druže Tito, ali majku mu njegovu nekim čudom preživio. Druže Tito, izvini. Svojom djecom sam se mogao zakljati da je stvar riješena. Spreman sam da snosim posljedice za ovu nastalu situaciju. Sjedi. E, moj Frane, tako je to u životu. Neki puta čovjek mora da omane. Pa ne može svaki puta bogati da bude uspješno. Ajde, zapali jednu cigaru sa mnom. Hvala, druže Tito.
Dane Šarac od posljedica atentata ostao je nepokretan, ovisan o tuđoj skrbi. Ipak nadživjeće Hrljevića 4 godine, a Tita više od 2 desetljeća.